ناگله زایمت نودوش مایتی ویدیش کالی کاته آن بالی یکال کاته بستیدی کالی کاته آن بالی یکال ای الله سیتلو دوشه ای پلاوگ نبا ولاسنیچه کد گود لیچه یا اکرنم تفای پاگلد مسه داتیچه او سو زما کد سنگوشیم کدا سرت تو جیچی دازی وام ته آچی سوشیم چویم تفای ستریچی ای الله پگله دایمن نو دوش مایتی ویدیش کالی کاته آنا بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala i neka je salavat i salam na Allahog milika i posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda alihi salatu wa salam. Draga braćo i cijenjene sestre, kao što smo najavili, dakle u početku u ovoj današnjoj misiji, dakle naš gost je profesor Emir Demir koji će nam govoriti, kao što smo rekli, na temu Kur'an kao lijek. Profesore, dobrodošli u još jedno izdanje ove naše vjerske emisije Glas istine. Bolje vas našli i posebno selam upućujem našoj dragoj braći, našim slušateljima. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Profesore, evo odmah na početku, Allah dželešanuhu objavio kao Kur'an prije svega kao uputu, kao putokaz po kome će se vladati muslimani, dakle, i time, dakle, steći, dakle, Allahu zadovoljstvo, dakle, i nagodu kod Allah. Međutim, kada je u pitanju lijek, kako može biti, dakle, Kur'an lijek i da li se ajeti i poslaniku, ali sratu sallam, dove mogu uzimati kao lijek? Počinjemo sa Allahu i subhanahu wa ta'ala imenom i kažemo bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi wa kafa, wa afdalu salatu wa tamu teslimi, ala khatamil anbiya wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Poštovani slušatelji, koga Allah subhanahu wa ta'ala uputi, nikoga neće moći odvesti u zabludu, a koga Allah subhanahu wa ta'ala ostavi u zabludi, nikoga neće moći uputiti. Donosimo salavat i selam na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe i sve oni koji budu slijedili do sudnjega dana. Vezano za vaše pitanje, nema ni najmanje sumnje, nema ni najmanje nedoumice da je liječenje Kur'an i Kerimom i onim što je došlo kao predaja, u vidu predaja od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem i što je u tom smislu potvrđeno vjerodostojnim, da se to smatra rukjom. A rukja u arapskom jeziku označava upravo to šerijatsko liječenje ili skupinu ajeta i dova ili hadisa u kome se nalaze te dove koje se koriste za liječenje. I to se uzima kao koristan lijek i u stvari potpun lijek, odnosno potpuno izlječenje. Jer Allah subhanahu wa ta'ala nam u to na to ukazuje u svojoj knjizi pa kaže kul huwa lilladina amenu hudan wa shifa, reci on je, to jeste Kur'an, za one koji vjeruju uputa i lijek, uputa i lijek. Isto tako mogli smo čuti na početku ajete iz Allahovi subhanahu wa ta'ala knjige i sure Risra koji govore upravo o tome liječenju. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala ono nazilu minal Kur'anima huwa shifa'u wa rahmetu lil mu'minin
وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. I mi od Kur'ana objavljujemo ono što je lijek i što je milost za vjernike, a Kur'an onima koji nepravdu čine, to jeste mušricima, nevjernicima, samo još više propast povećava. Zatim kažemo da je Kur'an u potpunosti, cijeli Kur'an je lijek, kao što se navodi u prethodnom ajetu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala također, i ovo uzimamo kao sljedeći dokaz, ja ejuhen nas, kad dža'etkum mev'izatum min rabbikum wa šifa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmetun lil mu'minin. O ljudi, vama je došla opomena, to jeste vama je došao Kur'an i došao vam je poslanik koji vam prenosi Kur'an, došla vam je opomena od vašeg gospodara i lijek za ono što se nalazi u vašim prsima. I uputa i milost za vjernike. I uputa i milost za vjernike. Znači Allah subhanahu wa ta'ala nam direktno kaže da je Kur'an, da je Kur'an lijek i da se Kur'an može upotrebljavati za liječenje. A ima li boljeg lijeka od lijeka kojeg Allah subhanahu wa ta'ala propiše? Ima li bolje dijagnoze od one koju Allah subhanahu wa ta'ala dadne, pa onda dadne i lijek za tu bolest koja se nalazi kod nas, bilo se radi o našim duševnim bolestima ili da se radi o bolestima našega tijela. Dakle, Kur'an kao lijek, dakle, prvenstveno, dakle, lijek za liječenje duša ili duše. Je li to samo, dakle, liječenje duša ili može biti liječenje i tijela? Mi smo spomenuli ajete iz Allahove subhanahu wa ta'ala knjige i ti ajeti nam pojašnjavaju i općenito govore da je Kur'an lijek. Allah subhanahu wa ta'ala nije rekao da je samo Kur'an lijek za duše, nego kada Allah subhanahu wa ta'ala spomene nešto u općenitom smislu, onda to ostaje u svojoj općenitosti i znači da je Kur'an lijek i za dušu, a da je lijek i za tijelo. Znači, Kur'an je lijek za sve vrste bolesti, bilo se radi o tim srčanim bolestima. Kad spominjemo te srčane bolesti, pod njima podrazumijemo prije svega bolesti duha, jeli? A također i za organske bolesti. Za također bolesti koje se mogu naći na ovom svijetu i na budućem svijetu. Znači, bolesti koje se mogu prenijeti na budući svijet u smislu tih duševnih bolesti i duševnih mahana koje čovjek može da ima u svome vjerovanju i za koji će čovjek na budućem svijetu i odgovarati. Međutim, ovdje je potrebno da napomenemo da nije svako sposoban, da nije svako osposobljen da liječi ili da se sam liječi Kur'anom. Niti je svako upućen na to da bude izliječen Kur'anom. Nije svako sposoban za to. A vidjet ćemo kasnije uslove koji su potrebni da se ispune. Međutim, ukoliko onaj koji je bolestan lijepo se bude liječio, onako kako je to u skladu sa Kur'anom i sunnetom, i lijepo bude liječio svoju bolest sa iskrenošću, sa imanom, sa potpunim prihvatanjem, potpunom predanošću i također uvjerenjem kojim ne mogu prići nikakve nedoumice, i ukoliko ispuni ove uslove koje ćemo spomenuti kasnije, ni u kom slučaju se bolest ne može boriti protiv njega. To jeste, bolest ne može nadvladati. Ne može bolest nadvladati. Znači da postoji jedna borba između bolesti i lijeka. Pa ukoliko je lijek jači, Allahom subhanahu wa ta'ala voljom, oni pobjedi. A ukoliko je lijek slab, ukoliko se nisu ispunili svi uslovi za izlječenje, onda bolest nadvlada. Ako čovjek ispravno upotrijebi Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem za liječenje, ako uzme ovaj lijek, ni jedna vrsta bolesti se ne može opirati Allahu subhanahu wa ta'ala govoru. A Allah subhanahu wa ta'ala je gospodar nebesa i zemlje. On je objavio Kur'an i taj Kur'an kada bi se spustio na brda, ta bi se brda raspala. Kada bi se spustio na zemlju, ta bi se zemlja iskomadala. Pa kako? Znači, jedna bolest može da se opire Kur'anu. Znači,
nije problem u Kur'anu, nego je problem u nama, u našem shvatanju, u našem poimanju i također našem uvjerenju da li je Kur'an lijek ili ne. Znači, ukoliko čovjek, mi ćemo kasnije također to spomenuti, priđe učenju Kur'anom, znači priđe liječenju Kur'anom, ukoliko priđe sa nekim nedoumicama, sa nekim sumnjama, sigurno da će to umanjiti djelotvornost toga lijeka kojeg kod sebe ima. Čovjek može da ima najbolji lijek danas u fizičkom, odnosno materijalnom smislu, ali ako taj lijek koji je najbolji i koji gotovo 100% liječe Allahom subhanahu ta'ala voljom, ukoliko taj lijek ne upotrijebi na ispravan način, onako kako su to propisali liječnici, odnosno doktori, sigurno da će se umanjiti djelotvornost toga lijeka ili da je uopće neće biti. Isto tako, ukoliko Kur'an ne budemo upotrebljavali onako kako treba da ga upotrebljavamo u smislu liječenja, sigurno da taj nam lijek neće koristiti. Zato kažemo da nema ni jedne bolesti, bilo se radi o tim psihičkim bolestima, kao što smo i mi definisali, tim bolestima srca ili organskim bolestima, nema ni jedne, znači, te bolesti organske ili psihičke, a da u Kur'anu, da samo u Kur'anu ne postoji naznaka kako se liječi ta bolest, povod te bolesti, kako se zaštiti od te bolesti, a to shvata onaj koga je Allah subhanahu wa ta'ala obskrbio shvatanjem same Allah subhanahu wa ta'ala knjige. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu spominje bolesti srca i bolesti tijela i način liječenja tih bolesti u srcima i u samim tijelima. Što se tiče ovih bolesti srca, mi smo ih spomenuli nekoliko puta. Te bolesti srca su dvovrsne. Prva bolest srca, mi mislimo na psihičke bolesti u ovom slučaju, je bolest sumnje, nedoumice. Znači da se sumnja u ono što je objavljeno od Kur'ana i od sunneta. A druga vrsta bolesti jeste bolest strasti i bolest zablude. Allah subhanahu wa ta'ala, znači, u svojoj knjizi spominje ove vrste bolesti. To su psihičke bolesti, bolesti srca. Allah subhanahu wa ta'ala tu spominje podrobno i spominje također povode tih bolesti i način liječenja tih bolesti. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Evo nam yakfihim an anzalna alayka al-kitaba yutla alayhim inna fi zalika la rahmatan wa dhikra li qaumi yu'minun." Zar im nije dovoljno da smo mi njima objavili knjigu koja im se citira? U tome je uistinu milost i opomena za one koji vjeruju. Kaže jedan od velikih učenjaka Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala: "Koga ne izliječi Kur'an, njega neće ni Allah subhanahu wa ta'ala izliječiti, a kome Kur'an ne bude dovoljan, neće mu ni Allah subhanahu wa ta'ala biti dovoljan." Znači, poslije liječenja Kur'anom nema drugoga lijeka. Kome ne bude koristio taj lijek, njemu nema lijeka. A vidjet ćemo zašto je tako, ukoliko se ne ispune uslovi koji ćemo nešto kasnije spomenuti. Zatim, rekli smo da postoje i ove organske bolesti, one su daleko poznatije, i sam Kur'an nas upućuje na temelje ili na pravila liječenja samih tijela, na pravila koja o tome govore u općenitom smislu. Znači, sva ta pravila liječenja tijela se nalaze u Kur'anu, u uzvišenom Kur'anu, i mogu se svrstati u tri osnovne kategorije. Prvo pravilo jeste da se čuva zdravlje. Prvo pravilo očuvanja tijela, liječenja tijela, jeste da se sačuva zdravlje, odnosno da se pazi na ono što može da našteti tijelo, to jeste da se preventivno poduzimaju koraci kako ne bi došlo do same bolesti. Zatim, drugo pravilo jeste da se čuvamo od onoga što nam može naštetiti. Da se čuvamo od onoga što nam može naštetiti. I treće pravilo, da iz tijela izbacujemo one materije koje nam štete. Da iz tijela izbacujemo materije koje nam štete. Ponovit ćemo. Znači, preventiva, čuvanje zdravlja, zatim
čuvati se ukoliko dođe do bolesti, čuvati se od onoga što nam šteti. I također treće, ukoliko dođe do bolesti, da iz sebe različitim metodama i putevima izbacimo materije koje su nečiste i koje uznemiravaju naše, koje uznemiravaju naše tijelo. Zatim, u Kur'anu postoji i detaljna argumentacija koja govori o svemu ovome, ovim pojedinostima detaljnije. Mi nećemo o tome govoriti posebno, nego kažemo da čovjek, rob koji je predan Allahu subhanahu wa ta'ala, pojedinac, koliko bude lijepo se liječio Kur'anom, na lijep način, kako je to pojašnjeno u islamu, sigurno će vidjeti veliki utjecaj Kur'ana, čudan utjecaj, i taj čudni utjecaj će donijeti Allahu subhanahu wa ta'ala voljom brzi lijek. Spominjemo ponovo imama Ibn Kajima rahimahullahu ta'ala, koji kaže u jednoj od svojih knjiga: bio sam jedno vrijeme u Mekki i obolio sam. Nisam mogao naći ljekara, niti sam imao lijeka. I odam sam se liječio fatihom. I vidio sam da uistinu fatiha ima veliki utjecaj. Uzimao bih čašu vode zemzema, a zatim na tu čašu, na tu vodu, bih proučio fatihu, a zatim bih to popio. I ubrzo bih osjetio izlječenje, potpuno izlječenje od te bolesti koja me je snašla. Kaže, kasnije sam to upotrebljavao i to sam koristio u mnogim situacijama kada bi me zatekle neke bolesti ili neki bolovi. I uistinu opet bih osjećao potpunu korist od učenja fatihe i od pijenja vode zemzema zajedno. To sam također predložio i to sam opisao svojoj braći, onima koji su osjećali određene bolove i bolesti. I mnogi od njih su nakon ovoga lijeka, kojeg sam im preporučio, mnogi od njih su se ubrzo izliječili. Međutim, mi nismo na stepenu imama Ibn Kajima, rahimahullahu ta'ala, u smislu toga da imamo toliko uvjerenje, ali potrebno je da imamo minimum uvjerenja, i to uvjerenje, koliko se nađe u srcu čovjek, kao što smo prethodno rekli, sigurno će biti povod da se ubrzo izliječimo. Ne mora značiti da svaki čovjek koji uči Kur'an da će biti izliječen. Zašto? Zato što može da nedostaje nešto od uslova koje ćemo sada, inša Allah, ta'ala, uskoro spomenuti. Dobro, profesore, ovo vidimo, dakle, iz ovog pojašnjenja da je zaista Kur'an lijek i za dušu i za tijelo. Šta nam možete reći kad su, dakle, u pitanju dove koje je izrekao Allahov poslanik Muhammed a.s., da li i te dove mogu biti lijek i duše i tijela? Rukija kao skupina tih dova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su vjerodostojno prenesene, i kao skupina ajeta također koji se koriste za liječenje, smatraju se najkorisnijim lijekovima. I nema sumnje da je dova, a najbolja je ona dova koja se nalazi u Kur'anu i koja se može naći u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ukoliko sama ta dova ne bude kod sebe imala nekih zapreka, odnosno ukoliko ne budu se u toj dovi spominjale neke stvari koje su zabranjene, to će biti najbolji, najkorisniji povod da se od čovjeka odagna ono što prezire, a to je u ovom slučaju bolest, ono čega se pribojava, i da čovjek zadobije ono što želi i što voli. I kažemo, to je najkorisniji lijek. A posebno ukoliko se taj lijek često upotrebljava, odnosno koliko se Allah subhanahu wa ta'ala uporno obraćamo. Jer Allah subhanahu wa ta'ala naše obraćanje neće dosaditi, dok samim nama to i ne dosadi. Zato se kaže da je dova neprijatelj belaja, da je dova neprijatelj bolesti, da dova odbija belaj, da dova liječi taj belaj, liječi bolest. Da dova spriječava da dođe bolest, ili kada se već pojavi bolest, kada čovjek oboli, dova sigurno umanjuje djelotvornost, odnosno djelovanje te bolesti.
Dova koristi, kao što rekao smo, od onoga što je već došlo, kao bolest, ili protiv onoga što nije došlo, odnosno kada čovjek već nije obolio. Zato je dužnost nama, kao onima koji smo predani Allahu subhanahu wa ta'ala, da Allahu subhanahu wa ta'ala upućujemo dovu. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, du'a'u mukhul ibad, da je dova srž ibadeta, da je dova srž ibadeta. A šta je sam namaz nego sama dova, odnosno molitva, upućivanje dovi Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže u drugom hadisu poslanik alejhi salatu ve selam, da ono što je već presuđeno, da ono što je Allah subhanahu wa ta'ala odredio kao sudbinu, da to ne može biti odvraćeno osim dovom. Ula jezidu fil umri illa albir, a čovjekov život može produžiti samo dobročinstvo. Znači, ukoliko želiš da živiš dugo na ovome svijetu, da zarađuješ dobra djela, onda čini dobročinstvo drugima. Čini dobročinstvo prema sebi, tako što ćeš se predati Allahu subhanahu wa ta'ala, čini dobročinstvo prema svojoj porodici, prema svojim bližnjim, prema svojim roditeljima, prema svojoj familiji. I kaže se također, kao što smo rekli, la yuruddu al-qada illa du'a, da ono što je presuđeno, što je dato kao sudbina, čovjeku se ne može odbiti. Znači, nešto što je sudbina, to je zapečećeno i gotovo je sati. Osim u slučaju da čovjek uputi Allahu subhanahu wa ta'ala dovu i u tom slučaju se sudbina može promijeniti. Mi ne govorimo o općenitoj promjeni sudbine Allah subhanahu wa ta'ala, što je zapisao u općenitom smislu, to je tako i neće se promijeniti. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala je u ovom slučaju kada čovjek uputi dovu Allahu subhanahu wa ta'ala propisao, odredio kao sudbinu da će se i taj dio sudbine promijeniti. Ukoliko bi se kod nekoga pojavila sumnja u pogledu ovoga što smo rekli. Ovdje je potrebno da shvatimo jednu stvar, a to je da svi ajeti koji se uzimaju za liječenje, sve dove, svi zikrovi, sve dove zaštitnice kojima se liječimo, kojima učimo rukju, znači to šerijsko liječenje, sve to samo po sebi korisno. Međutim, potrebno je i neizostavno, čovjek mora kod sebe imati potpunu predanost, prihvatanje, mora imati kod sebe snagu da to prihvati i da to drugome da. Pa ukoliko ne dođe do izlječenja, ukoliko ne dođe izlječenja, upotrijebi se ovi lijekovi koji smo spomenuli, onda će to biti zbog slabosti onoga koji je liječio. Ili zbog toga što je također slab onaj koji treba da bude izliječen. Bolesnik je slab sam po sebi, ali nema također ni jačinu uvjerenja u svome srcu. U tome je problem. Čovjekovo tijelo, vjernikovo tijelo može da oslabi, ali srce njegovo ne može da slabi. Ukoliko je njegovo srce slabo i ne može da prihvati sam Kur'an, u tom slučaju i djelotvornost Kur'ana će biti slaba kod njega. Ili se nađe određena zapreka koja sprječava da sam Kur'an kao lijek bude koristan za toga čovjeka. Profesore, kad je u pitanju dakle bolest, evo recimo kada čovjek se razboli, govorimo dakle o ovoj tjelesnoj bolesti, primjera radi da slomi ruku ili nogu, treba da ide kod doktora, kod liječnika, ne može čovjek ako je slomio ruku ili nogu ići kod zubara. A također i bolesnik kada ode kod doktora, dakle, mora se pridržavati uputa i savjeta doktora, dakle, da bi bio izličen. Kada je u pitanju ovo duhovno liječenje, liječenje Kur'anom i doma Allahu poslanika, ali se nam, koje uslove mora da ispunjaje liječnik i bolesnik? U ovom našem materijalnom smislu, u ovom dunjaličkom smislu, kada gledamo liječnika, on mora da se obrazuje, da završi određene škole, da završi fakultet, da bi mogao da postane ljekar, i poslije toga se od njega traži određena praksa, specijalizacija, stalno napredovanje i tako dalje. Tako isto i sa liječnikom koji liječi Kur'anom. Pored ovoga osnovnog znanja koji mora posjedovati, on također mora imati i veliki iman, mora imati veliku zaštitu, mora biti blizak Allahu subhanahu wa ta'ala.
jer on svoje nadahnuće uzima od Allaha subhanahu wa ta'ala. I u stvari, mi nekada pogrešno koristimo ovaj termin liječnik Kur'anom. Da, on liječi, ali Allahom subhanahu wa ta'ala dozvolom, kao što liječi i ljekar u ambulanti, odnosno bolnici, on liječi Allahom subhanahu wa ta'ala dozvolom. On će sve poduzeti povode i mjere da dođe do izlječenja, ali konačan sud o izlječenju pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. Ako je Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio da liječnik te izliječi, onda ćeš biti izličan. Ukoliko Allah subhanahu wa ta'ala nije dao odobrenje, zato sigurno da neće doći do izličenja. Pa je velika greška ljudi koji misle da je lijek u rukama ljekara. Bilo se radi o duhovnim ljekarima, bilo se radi također o onim ljekarima koje danas nazivamo doktorima, znači medicinarima. Konačan lijek i konačna odredba jeste kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I u tom smislu, ako čovjek u potpunosti se preda liječnicima, pa čak i ako se radi o liječniku Kur'anom, ili preda se doktoru u bolnici i misli da je samo lijek kod njega, taj čovjek iz tog dogmatskog aspekta, iz aspekta ispravnog vjerovanja, u islamu čak čini i širk. Čini širk, to jeste, smatra da mu neko može drugi donijeti korist ili štetu mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ljekar, u ovom slučaju liječnik, on jeste posrednik, on jeste taj koji je sebep, jeste povod za izlječenje, ali ne mora značiti da je lijek kod njega. Što se tiče samih uslova koji se moraju ostvariti kod bolesnoga, prvi uslov ili prvi aspekat koji ćemo pogledati jeste aspekat bolesnoga. A imamo i aspekat onoga koji liječi. Što se tiče aspekta bolesnoga, taj bolesni mora biti duhovno, psihički jak. Mora također biti iskren, mora se iskreno predati i okrenuti Allahu subhanahu wa ta'ala. Mora kod sebe imati čvrsto uvjerenje da je Kur'an lijek, da je milost za vjernike. Mora se utjecati ispravno, na ispravan način Allahu subhanahu wa ta'ala, i njegovo srce mora da bude u skladu sa njegovim jezikom. To jeste, kada izgovara određene riječi, da te riječi budu u saglasnosti sa onim što on osjeća u svome srcu. I kažemo da je ovo vrsta borbe, da je liječenje jedna vrsta borbe. I svi to priznaju, bilo se radi o ovodunjalučkim bolestima, organskim bolestima, bilo se radi o duhovnim bolestima. To je borba između lijeka i između bolesti. I zato onaj koji se bori, u ovom slučaju to je bolesnik, neće pobijediti osim ukoliko ispuni dva uslova. Neće pobijediti osim ukoliko ispuni dva uslova. Kao borac koji se bori. Taj borac mora prije svega da ima dobro ispravno oružje, da bude samo po sebi ispravno, i mora da bude jak. Mora da bude jak. Pa ukoliko ne bude imao oružja ili ne bude bio jak, u tom slučaju može da izgubi tu borbu. Isto tako, onaj bolesnik koji uđe u borbu sa bolešću, on mora biti duhovno, mora biti psihički jak i mora biti uvjeren u ono što mu se uči od Allahove knjige i što mu se uči od dova i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta reći za čovjeka čije srce u sebi ne sadrži ispovjedanje jednoće Allaha subhanahu wa ta'ala, u čijem srcu nema tevekula, pouzdanja Allaha subhanahu wa ta'ala, u čijem srcu nema takvaluka, u čijem srcu nema predanosti i iskrenoga okretanja ka Allahu subhanahu wa ta'ala, takav čovjek kada uđe u borbu, on i nema oružje. A kako će čovjek da se bori, a kod sebe ne posjeduje oružje? Druga stvar, ili drugi aspekat, jeste aspekat onoga koji liječi Kur'anom i sunnetom. I on mora da posjeduje ovo. To jeste da ima jako oružje, da ima, znači prije svega, Kur'an, da pamti Kur'an, da poznaje ajete koji se koriste za liječenje Kur'anom. Iako je čitav Kur'an i svaki ajet je lijek, i također mora da bude jak, mora da bude jak duhovno. Mora također da ima osnovni nijet liječenja, a ne nijet kao što to danas može naći kod mnogih
nijet, namjeru, zarade i ovo materijalnog, ovo dunjaloškog okorištavanja. Zato jedan od velikih učenjaka Ibn Tin, rahimahullahu ta'ala, rekao, ruke te skupine ajeta i dova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i dova zaštitnica i sve druge stvari koje se koriste prilikom ličenja, kaže se Allahu subhanahu wa ta'ala imena i tako dalje, sve je to duhovni lijek, etibur ruhani, duhovno liječenje. Pa ukoliko taj duhovni lijek bude izrečen jezicima onih koji su časni, onih koji su pošteni, koji su odani Allahu subhanahu wa ta'ala, sigurno će doći do izlječenja Allahu subhanahu wa ta'ala dozvolom. Znači, pogledajmo, uslov toga izlječenja jeste da liječnik bude predan Allahu subhanahu wa ta'ala, da bude od onih ljudi koji su čestiti u vjeri i koji se u potpunosti pridržavaju Allahove knjige i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dobro, evo, čuli smo dakle o uslovima liječenja kod liječnika i bolesnika. Spomenuli ste dakle ruke, dakle određene ajete ili dove prilikom liječenja. Šta nam možete reći dakle o uslovima vezanim za sadržaj te ruke šarijaskog dakle liječenja? Što se tiče samoga sadržaja, o njemu se može nadugo i naširoko govoriti. I danas kod nas na tržištu su se pojavile različite knjige koje u sebi nose određene dove. Mnoge od njih su ispravne, ali ima i određenih knjiga koji kod sebe imaju neispravnosti i koji čak vode u idolopoklonstvo, odnosno vode u sami širk. Zato je potrebno, ukoliko želimo da se ispravno liječimo i da uzmamo taj lijek, da prije svega provjerimo da li je taj lijek na listi ispravnih, to jeste da li je taj lijek u skladu sa Kur'anom i sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Općenito islamski učenjaci navode tri uslova za ispravnost samoga liječenja i sadržaja dova i sadržaja kuranskih ajeta koji se uzimaju za liječenje. Prvi uslov jeste da liječenje bude Allahu subhanahu wa ta'ala govorom. To jeste da se uzimaju ajeti za Allahu subhanahu wa ta'ala knjige ili da se koriste Allahu subhanahu wa ta'ala lijepa imena i njegova uzvišena svojstva, da se koristi također govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Drugi uslov jeste da rukja, znači liječenje, šerijsko liječenje, bude na arapskom jeziku. Pa ukoliko ne može na arapskom jeziku, onda da bude na drugom jeziku, ali da značenja koja se koriste budu potpuno jasna i da u tim značenjima nema nikakvih nejasnoća, da bi te nejasnoće možda mogla odvesti u širk i tako dalje. I treći uslov jeste da čovjek bude u potpunosti uvjeren da rukja koja se koristi, da rukja koja se uči, da ona ne djeluje sama po sebi. Da ne djeluje sama po sebi, nego da ona djeluje Allahom subhanahu wa ta'ala voljom. To jeste i kada liječnik liječi, da budemo uvjereni da Allah subhanahu wa ta'ala preko njega daje lijek, zato što smo njega uzeli kao povod, a ne da budemo uvjereni da rukja sama po sebi liječi. Zato što kažemo da je rukja, da je šerijsko liječenje samo jedan od povoda, a konačan sud i konačna odluka o izlječenju je kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ej, profesor, da se Allah dželle šanuhu nagradi, zaista o ovoj temi bi mogli govoriti i naširoko, jer zaista rijetko je danas način nekog čovjeka da kaže da ga ništa ne boli, da ga ništa ne moči. Međutim, dakle, evo još malo dakle nam je ostalo od ove naše emisije, pa ćemo sada zamoliti dakle naše cijenjene slušatelje, ukoliko oni imaju nešto da pitaju vezano za ovu temu ili možda da traže savjete, da im damo priliku. A naši brojevi telefona su poznati 553-393-553-475. 553-393-553-475. Imate li još nešto posre? Moramo također dati jednu naznaku, a to je da smo danas dali samo, također, ono što se kaže u arapskom jeziku, usul aklam, dali smo osnovne naznake o ovome liječenju. U budućim predavanjima,
koje će imati svakih 15 dana, je li tako? Jeste tako. Ćemo govoriti detaljnije o liječenju i načinima liječenja. Bilo se radi o sihru, bilo da se radi o uroku, bilo se radi o tim psihičkim bolestima, bilo se radi o bolestima tijela itd. itd. Znači, danas smo samo napravili jedan općeniti uvod, inšallahu ta'ala. U budući svakih 15 dana ćemo govoriti nešto detaljnije o ovome. Znači, otprilike još jedno 5 do 6 predavanja. Dobro, da se Allah nagrade, dakle, kao što ste čuli, dakle, u budući, ako bude govorit ćemo narednim emisijama o ovoj temi, 553-393-553-475, očekujemo vaše pozive. I evo, izgleda imamo već neko na liniji. Halo? Salamu alaikum. Wa alaikum salam, bojnom programu ste. Htio sam samo jedno pitanje ovako za profesora. Bojno. U našem narodu je poznato ono pisanje, hođi, odlazak, hođi, pisanje, trokutić, šta ja znam. Šta ima opet ko piše i šta ima onaj kome se piše? Da nam malo pojasni, profesor. Bojno, profesor. Bismillahirrahmanirrahim, salatu wassalamu ala rasulillahi, ala alihi washabihi ajma'in. Što se tiče liječenja Kur'anom i sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mi ćemo govoriti o tome, kao što smo rekli, u budućim predavanjima. Općenito možemo da kažemo da jedan od oblika neispravnog liječenja upravo taj oblik zapisivanja, koji može da bude sihar, koji može da bude crna magija, koja je zabranjena strogo Kur'anom i koja se općenito opire postavkama islama. Nećemo sada detaljnije o tome, samo ćemo reći općenito da je to zabranjeno, a to ćemo detaljnije spomenuti u budući. Dobro, 553-393-553-475, očekujem dakle još koliko ima neko pitanje da pita ili da traži savjet po pitanju dakle ove teme, može slobodno da nazove. Der cennetski haznadari, otkrinite malko djeri, da pogledam mrven spraga, pejgambera hazretleri, ahla vidim jednom barem svog emletli ju muhterem, ahla vidim jednom barem svog emletli ju muhterem, deri dvane izmećaru proturi mi pregršt havda, vajda žeđa na čas prođe, za dženeckom bašćom. I evo, dok očekujemo vaše pozive, dragi i cijenjeni slušatelji, dakle, jedno obavještenje, naime, evo, udruženje Riznica znanja, dakle, organizuje ljetnu školu islama za omladnu u Kaknju od 31.7. do 14.8. ili 9. do 14.8. u maloj sali Doma kulture u Kaknju. Dakle, ta ljetna škola počinje, ako Bog da, danas iza ikindije, jel, namaze. Profesori, dakle, islamskih nauka će, dakle, biti predavači, a sljedeći predmeti, dakle, su koji će biti predavani u ovoj ljetnoj školi. Dakle, to su tefsir, sira, dakle, životopis Allahovog poslanika, hadis, ahlak, fik i akida. Za ovu ljetnu školu su obezbeđeni literatura, sveske olovke, obezbeđeni su sendviči i sok za užinu, uslov upisa je redovno pohađanje nastave bez izostanaka, ostalim koji žele slušati predavanja pristup je slobodan. Radit će se završni testovi, polaznici će dobiti svjedočanstva, najbolja tri polaznika očekuju i vrijedne nagrade. Dakle, zato sad pozivamo sve one zainteresirane, dakle, omladince, našu omladinu, da dođu, dakle, danas iza ikindije namaza u malu salu Doma kulture i tamo će, dakle, biti još podrobniji, dakle,
upoznati sa ovom ljetnom školom, a ovdje je i sa nama, dakle, kao naš i gost, jedan od predavača ove ljetne škole, pa ćemo njega zamoliti, dakle, da nam on pojasni još nešto kada je u pitanju, dakle, ova ljetna škola. Bismillahirrahmanirrahim, salatu wassalamu ala rasulillahu, ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dragi naši slušatelji, mi se nalazimo u vremenu kada je potrebno da što više naučavamo islamske nauke, svako prema svojim mogućnostima. Ovaj kurs nije na nekom stepenu velikog znanja, ali sigurno da to znanje koje uzmemo će nam dati dovoljno prakse koja će nam biti garant našeg uspjeha na ovome svijetu i na budućem svijetu. Zar nisu riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "Hayrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Najbolji od vas jeste onaj ko se podučava Kur'anu, a zatim drugi podučava. Pa onaj ko nauči nešto od Kur'ana, onaj ko nauči nešto od tefsira, ko nauči od hadisa i to prenese drugima, sigurno da će imati nagradu. Sigurno da će uspostaviti jedan dobar običaj, jedan dobar adet među svojim bližnjim, među svojim ljudima koji ga okružuju. I sigurno da ono što nauči, pa to prenese i potom bude postupao, a budu i postupali oni koji od njega čuju, i on će imati nagradu, i oni će imati nagradu, a ništa se od njihovih nagrada neće oduzimati. Kao što smo upravo sinoć govorili o tome u predavanju, podrobnije da onaj koji uradi određeno djelo, a zatim ga budu radili i drugi po njemu budu postupali, taj prvi inicijator, taj koji je bio povod toga dobra, ima nagrade onih koji dolaze poslije njega i postupaju po tome, ali se od njihovih nagrada neće ništa oduzimati, pa pogledajte samo kolika je Allahu subhanahu wa ta'ala milost. Zato mi kažemo da se nalazimo u vremenu iskušenja, u vremenu kada je potrebno da što više naučavamo, i također u ovom periodu ljeta kada nema škola i kada su naša djeca nezaposlena faktički, kada naša djeca ne znaju kako da utroše svoje vrijeme, kada svoje vrijeme ubijaju pod navodnicima na ulicama i kada svoje vrijeme troše tamo gdje se može izazvati Allahu subhanahu wa ta'ala sržba, nudimo alternativu. Alternativa je skromna, ali inša Allahu ta'ala dobra, da dođemo 2 sata dnevno da se družimo i da slušamo Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. I vjerujte da je to samo korist koja je prijelazna, koja će prijeći na druge, i da je to korist od koje će čovjek vidjeti veliko dobro i na ovom i na budućem, i na ovom i na budućem svijetu. Zatim kažemo također onima koji žele da se priključi, da se ne ustručavaju ni u kom slučaju, da budemo zajedno, da se družimo u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i da budemo od onih koji će Allah subhanahu wa ta'ala upisati u najbolji rafik, odnosno u najbolji društvo, koji će Allah subhanahu wa ta'ala spomenuti, koji će Allah subhanahu wa ta'ala spomenuti kod sebe, jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: neće se ljudi sastati u jednoj od Allahovih kuća ili tamo već gdje se uči islamsko znanje, spominjući Allah subhanahu wa ta'ala, zatim učeći Kur'an i međusobno se podučavajući Kur'anu, a da ih neće okružiti meleci, da Allah subhanahu wa ta'ala neće na njih spustiti svoj spokoj, da Allah subhanahu wa ta'ala neće spustiti na njih svoju milost, i da ih Allah subhanahu wa ta'ala neće spomenuti u društvu koje je bolje od toga. Pa kada bi čovjek došao samo na ovo mjesto radi toga, i kada ne bi odnio one fajde, odnosno koristi koje će se čuti, bilo bi mu dovoljno da se na njega spusti Allah subhanahu wa ta'ala spokoj. Mi su danas svi u potrebi za spokojem, za milošću od Allaha subhanahu wa ta'ala, i također u potrebi smo da budemo od onih koji Allah subhanahu wa ta'ala spominje po dobro. Dobro, profesor, sada bih šan nagrad na ovom, dakle, objašnjenju i upoznavanju. Mi koji smo priliku, dakle, još jedan put da pozovemo svu našu omladnu i sve naše, dakle, prijatelji i braću i sestre koji želi, dakle, da nauče nešto o islamu, neka slobodno dođu, dakle, u prostorije doma, u male sale doma kulture, dakle, već od danas do 14.8., dakle, svaki dan u vremenu iza ikindi do akšam namaza. Dakle, predavanje će biti, dakle, bit će nekoliko naših profesora koji su završili, dakle, fakultete islamskih nauka, koji su, dakle, kompetentni da nam objasni i pojasni neke stvari vezano o našoj vjeri, dini islama.
Još jednom da kažem, dakle, da je ovo bilo još jedno izdanje vjerske emisije Glas istine, a danas sa nama bio naš profesor Emir Demir, koji je govorio o Kur'anu kao lijeku. Molim Allah Dželešanu da vas nagradi na strpljenju, dakle, i sabor koji ste pokazali, što ste bili danas sa nama. Mi se ponovo čujemo, dakle, još ponovo se čujemo za 7 dana. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. يا تبي تبوشيني تغشان الجنادانا اي الله فقر دائما ندوش مايتي بيدش طريقته Koliko se tebe stidi, koliko